Školovanje velikom broju učenika i studenata olakšavaju stipendije. Grad Crikvenica već dugi niz godina dodjeljuje stipendije i dijeli ih po tri kriterija. To su izvrsni studenti koji zadovoljavaju socijalni kriterij te deficitarna zanimanja, kako u srednjoškolskom obrazovanju, tako i u studentskom. Stela je na prvoj godini veterine u Zagrebu i stipendija joj puno znači. To mi je i poticaj za daljnji rad, znači trudit ću se sve bolje i raditi, učiti, moću si sama nešto priuštiti i stvarno mi puno znači. Nika studira poslovne financije na Ekonomskom fakultetu u Rijeci. Stipendija mi znači jer mi je to poticaj i motivacija da i dalje budem uspješna i marljiva. Studentica sam prve godine logopedije u Rijeci. Mislim da je ova stipendija super poticaj kako bismo i dalje nastavili biti ovako dobri i uspješni. I mislim da će dobro doći svakom studentu kako bi pokrio neke svoje troškove. Leonardo studira sinologiju, odnosno kineski jezik i kulturu, te francuski i anglistiku u Zagrebu. Dobitnik je i rektorove nagrade Sveučilišta u Zagrebu. Nagrada mi je nekakva dodatna motivacija za daljnji rad, tako da vjerojatno ću upisivati još doktorski studij u Kini. Tomislav je izvrstan student pete godine medicine u Rijeci. Ove godine dobivam stipendiju zbog uspjeha i zbog dekanove nagrade jer sam volontirao na COVID odjelu. I da, u stvari svake godine sam primao stipendiju od Crikvenice i to me ovako dosta pomaže, da. Ana Marija je također stipendistica. Učenica je petog razreda Srednje medicinske škole u Rijeci. Dobro će mi doći stipendija jer ću se moći malo opustiti što se tiče novca. Neću morati biti toliko stisnuta stalno jer živim ipak tamo pa ono. Na popisu stipendista su najrazličitiji smjerovi, struke, škole i fakulteti, a grad svake godine sukladno potrebama utvrđuje i listu deficitarnih zanimanja. Bilo da je riječ o srednjoškolskom obrazovanju ili o studijskim programima, a isto tako posebno potičemo i one smjerove koji su zastupljeni u našoj srednjoj školi dr. Antuna Barca. To su većinom smjerovi vodoinstalatera, strojara, električara. U srednjoškolskom obrazovanju to su medicinari, biotehnologija, strojarstvo, elektrotehnika i sl. Ove su se godine pojavili i neki novi smjerovi. Primjerice klesari, koji nažalost nismo imali uvrštene kao deficitarna zanimanja, jer već dugi niz godina nitko se nije obrazovao u tom smjeru, pa nije bila niti potreba za tim zanimanjima, jer se nije moglo pronaći nikoga sa tim zvanjem. Poželimo ovim mladim ljudima još puno uspjeha u daljnjem školovanju.